Na vas obitelji koji ste se odlučili javiti na ovaj natječaj, znači na ovom četvrtom ili petom natječaju, znači četiri obitelji su se javile koji ispunjavaju ove uvjete koje smo tražili i izabrali su sebi građevinsku parcelu na kojoj misle graditi obiteljske kuće. Veseli me da ovdje vidim i podmlatke i da vidim da će biti još podmlatka, to je dobro. To je u stvari bio cilj ove naše akcije, ovog našeg projekta, gdje smo za sad, ja mislim, jedini od većih gradova u Republici Hrvatskoj. Znači, radi se o pravu građenja na 99 godina. Vi ste svoju cijenu ponudili mjesečno koju plaćate. Ona je negdje, ajmo reći, u prosjeku 100 kuna plus minus, zavisi koliko je ko ponudio na natječaju. S tim da nakon 10 godina možete se odlučiti na otkup te parcele da bude vaše vlasništvo, tada se ovaj dio koji ćete plaćati kroz 10 godina odbija od one cijene i plaćate umanjenu cijenu za ovaj iznos koji ste plaćali 10 godina. Uvjet vam je, to ste vjerojatno već u odjelu saznali i informirali se, znači uvjet je u roku od 3 godine bi trebali izgraditi kuću i trebali bi živjeti na toj adresi. Ono što mogu reći kao gradonačelnik da, znači, za sad imamo 19 obitelji koje su se prijavile na ove natječaje. Imamo već 3 kuće izgrađene, pokrivene i uređuje se unutra. Uskoro očekujemo i prva useljenja u te kuće. Grade se još 2 i imamo negdje par ovih temelja koji su postavljeni za obiteljske kuće. Mi kao grad pokušavamo pomoći da malo udobrovoljimo i banke da vas lakše i jednostavnije prate, da ne bude problema kod ishodovanja građevinskih kredita, jer mislim da i tu nešto država ubacuje neke subvencije, tako da i tu imate određene povlastice. Evo, ja vam želim da što prije izgradite svoje kuće, da ih nastanite i da sretno živite u njima. Nama je cilj popuniti svih 100 placeva koje smo planirali za mlade obitelji koji će živjeti u gradu Slavonskom Brodu. Vidjeli ste danas ove 4 obitelji, jedna je već prije potpisala. Tako da mi smo sad na 19 obitelji u nekih godinu dana. Mogu reći da je to dobro, jer ipak uz ovo što su riješili pitanje zemljišta, treba rješavati pitanje kredita i ostaloga, tako da to možda malo još uvijek izaziva određenu nesigurnost ili nešto kod mladih. Ali evo, vidimo i danas u razgovoru s njima da su zadovoljni svojim, jer ne mora imati onaj početni polog što većina mora. Da bi kupili zemljište, danas morate dati 15.000 do 20.000 eura. Ovdje dobijaju to za 100 kuna. I imaju mogućnost nakon 10 godina otkupiti, tad im se i računa ovo što su plaćali 10 godina. Ono što mene posebno veseli da se na svakom natječaju i javi i netko ko je sa strane, ko nije iz grada Slavonskog Broda, jer na taj način privlačimo mlade, vraćamo mlade u grad Slavonski Brod. Sigurno mi smo ove godine povećali te naknade, uz to smo još uveli jednu novu mjeru, a to je oprema za prvo rođenu bebu, znači u vrijednosti od 5000 kuna. I tu smo već podijelili nekih 20 oprema, znači to je krevetić i sve ono što treba novom članu obitelji kad dolazi u kuću. Tako da, evo, to se pokazalo dosta dobro. Obitelji su to prihvatile dobro, jer, kažem, stvarno u tom paketu imate sve što vam treba u prvih nekoliko mjeseci. Od ostalih mjera, znači, prva beba dobija uz ovih 5000 opreme, dobija i 2500 kuna novčanih, druga beba dobija 3500 kuna, treća i ostale 5000 kuna. Radimo za mlade obitelji, sa malom djecom radimo i dalje na izgradnji i uređenju dječjih vrtića. Trenutno sad uređujemo Trnovu Ružicu, ostalo nam je još Maslačak, gdje isto imamo potpisan ugovor, ali zbog prebacivanja djece u druge prostore trebamo malo sačekati. Znači, ove godine bi završili sa uređenjem svih vrtića. Pripremili smo negdje 1 milijun i nešto kuna za uređenje dječjih igrališta u dječjim vrtićima i krenut ćemo sa promjenom najmještaja opreme u svim vrtićima.
Paralelno s tim radimo projektnu dokumentaciju za dva vrtića. Jedan bi bio Kažutić, ovo je negdje 5 milijuna vrijednosti sa tri vrtičke jedinice. I Sokol, gdje još uvijek, s obzirom da je to stara zgrada u centru grada, radi se projektna dokumentacija i on bi trebao biti negdje po procjeni oko 9 milijuna kuna. Isto tri vrtičke jedinice plus ova sportska dvorana koja bi bila. Trenutno u našim vrtićima je negdje 1309 djece. Mi subvencioniramo boravak u vrtićima, tako da je najskuplja cijena je za 10 sati 630 kuna, s tim da drugo dijete ima 30% popusta, treće i ostale imaju 50% popusta.